Pa ja sam dugi niz godina boravio u Hrvatskome saboru i naslušao sam se svega i svačega. Ono što sam već puno puta rekao, to mi se čini da svaki novi saziv Hrvatskog sabora smanjuje razinu tolerancije, načina govora, rasprava u Hrvatskom saboru. To nije dobro, kao što je i ministrica rekla. Mislim da naši građani, a i vi, novinari, predstavnici medija, prepoznajete u saboru one koji svojim načinom, svojim govorom doista urušavaju jedan standard parlamenta kakav bi trebao biti Hrvatski sabor. I nadam se da će se i u izborima koji su pred nama takav način govora doista osuditi, da će on naći svoj epilog u izbornim rezultatima, jer doista je neprimjereno čuti riječi poput vele izdajnika, poput kriminalaca, bande i tako dalje, tako dalje. I onda kada se na to, i onda kada to bude upućeno 10 puta tijekom jedne večeri ili jednog sata jednom te istom političkoj stranci ili upućeno jednom te istom dužnosniku, onda, znate, često puta i odgovor na takve uvrede je po meni i razumljiv. Ali govorim, to je pravilo kada dolazi sa naše strane odgovor nakon doista više nemogućih ureda koji slušate danima ili satima tijekom jedne rasprave. Sada ste rekli da ih treba izdržati, da političari trebaju izdržati. Pa da, i tekako trpim, ali vam govorim da je riječ koja se u saboru čuje doista često puta prešla mjeru. Iako tada od nekoga dođe odgovor, to ja često puta mogu i razumjeti. To nije upućeno prema novinaru, to nije upućeno prema nekom građanu, to je upućeno u jednoj parlamentarnoj raspravi, u jednoj debati, kada takva riječ se nekad je omakne, ali u svakom slučaju je odgovor na nešto što je teško više istrpjeti. Od vaših političkih suparnika, to treba lučiti, političkog suparnika, građanina i novinara.